moj ekran i da je na njemu sučelje gdje nam je prvi korak napraviti login. Na novom sustavu ćete se ulogiravati sa istom email adresom, samo ćete trebati promijeniti lozinku. Tako da je to jedna od stavki koje ćete morati napraviti. Ali kada to napravite, moći ćete se ulogirati i vidjet ćete sljedeće sučelje gdje ćete kliknuti na Submission portal. Vaš user će ovdje imati popis svih izvještaja koji vi morate predati. U ovom slučaju ćemo za primjer uzeti periodični izvještaj o poslovanju investicijskog društva, te ćemo kliknuti na njega. Nakon toga će nam se otvoriti pomoćno sučelje za izradu izvještaja. Te ćemo kliknuti na Open Web Interface. Otvorit će nam se novi ekran i ovdje ćemo morati ispuniti zaglavlje prvo, počevši od emitenta, godinu i kvartal. Ako slučajno imate više emitenata, ovdje ćete imati drop-down listu gdje ćete moći izabrati emitenta. Nakon toga, jedna od novih stvari, nisam ispunila kvartal, možemo staviti 1. Nakon što ste ispunili to, možete preuzeti Excel template za odabrano izvješće. U ovom slučaju, znači, periodični izvještaj o poslovanju investicijskog društva. Te ćemo ga sada preuzeti. I otvoriti u Excelu. Te možete vidjeti da je ovdje izvješće sa pripadajućim obrascima. Kada kliknete na određenu ćeliju u Excelu, ovdje ćete moći vidjeti isto tako kako je ćelija formirana, odnosno koju vrstu podataka morate unijeti. Tako da ako je ovdje vidimo tekst, tako da ćemo za primjer napisati par isto tako ovdje imate drop-down listove, tako da možete izabrati. Evo, izabrat ćemo par njih. Možemo dodati i na sljedeći nešto, isto tako, samo da bi vidjeli za primjer. Nakon što ispunite vaš Excel, morate ga spremiti naravno i vratiti se na sučelje, gdje ćemo sada importati taj Excel. Možemo sa drop-downom ili sa odabirom direktno fajla. I automatski možemo ovdje vidjeti podatke koje smo unijeli u Excel su sada popunili obrasce. Tako da
možemo ali ove koje nismo su ostali prazni. Željela bi ovdje isto tako napomenuti da recimo ako bi željeli sada samo dodati recimo odgovorno lice, to ne možemo napraviti, nego, mislim možemo napraviti, ali morat ćemo sve ponovo ispočetka uploadati. Znači ne možemo samo određenu poziciju, nego kada jednom uploadujemo Excel, uploadujemo sve ispočetka. Nakon što smo to napravili, možemo pokrenuti validaciju. Validacija se odnosi i na strukturne i na formule validaciju. I u ovom slučaju je validacija prihvatljiva, ali za primjer ću ja sada otići natrag na header i izbrisati recimo godinu i ponovo pokrenuti validaciju gdje ćemo dobiti validacijsku grešku koja nam govori da godina nedostaje. Tako da ćemo sada ponovo upisati, pokrenuti ponovo validaciju i sada je validacija točna, odnosno valid. Nakon što smo ovo napravili, možemo preuzeti XML file koji će nam poslužiti za u report submissionu da bi reportali, da bi mogli podnijeti vaše izvješće. Kada otvorite report submission sučelje, ovdje ćete već imati generirane slotove koje prema vašem određenom izvješću. S obzirom da smo mi sada ispunili za ovo izvješće, izabrat ćemo pripadajuće i submitat report. Znači imamo upload XML koji smo upravo preuzeli, ali s obzirom da je PDF optional, ostavit ćemo ga za sada prazno, te ćemo kliknuti submit. U ovom slučaju, s obzirom da je deadline za predaju izvješća bio prije 38 dana, naš izvještaj je crveni, ali ako kliknemo na njega, ovdje možemo vidjeti koje fajlove smo predali, i koji nam je situacija u procesingu, Nažalost, s obzirom da je isto tako je tu status da predaja nije bila validna, i to možemo isto tako dobiti malo sam se zbunila, ali da ispočetka. Kada predate izvješće, naša trenutna predaja je asinkrona, to znači da je napravljena u 2 koraka. Prvi korak je da dobijete upravo ovu potvrdu da ste predali. Tu potvrdu isto tako primate i na mail, a onda nakon toga slijedi sljedeći korak da je predaja ili submitted ili ako ima neki problem u validaciji unsubmitted. Isto tako imate i mogućnost sandboxa gdje sandbox služi da bi mogli vi testirati interno svoju predaju. Znači ona nije validna, ali ako želite isprobati da li je sve u redu sa validacijom i tako dalje, možete koristiti sandbox. Nadam se da vas nisam pretjerano zbunila, kao što sam sebe.
ali ako ima nekih pitanja ili nešto, sada možete pitati, jer na kraju princip je ostao više manje isti kao i na starom sustavu. Samo imate sada i mogućnost Excela i uploadanja Excela. Što se tiče Excela, on mora biti skinuti sa sistema, znači ne možete samo neki svoj, mora biti korišten ovaj sa sistema. Dobar dan, Dobar dan. Ivan Šćepanović, imam ja jedno pitanje. Nisam shvatio da li ima razlike u odnosu na prethodni sistem, pošto prethodni sistem kad se jednom podigne izvještaj, više nema mogućnost da se mijenja i novi unosi, nego je izvještaj za taj period i to je to. Da li sad ima te mogućnosti? Ima te mogućnosti gdje tu možete zatražiti od CM sa obrazloženjem zašto želite promijeniti. Ako je validan, naravno. Znači, tražimo, od koga tražimo, kako? Znači, možete tražiti od CMA da vam omogući ponovno submitanje. Aha, dobro, Ali morate objasniti i razlike. u redu. Je li imaš neko pitanje? Evo, ako nema više pitanja, Mislim da imamo pitanje vezano za video. evo ga chat, ok. Da li će se negdje možda uploadovati ili poslati video obuke? Hoće naravno, bit ćete obavješteni. Prezentacija se snima, pa ćemo naknadno mi poslati. Ok, onda mislim da možemo završiti ako nemate nikakvih dodatnih pitanja. Izvinjavam se, još jedno pitanje. Da li možemo da imamo više usera pod jednim investicionim društvom? Možete. Može. Postoji li način validacije ako neko iz back office unosi to da ovlašćeno lice treba da validira ili je samo jedno lice može da sve uradi? Postoje role, tako da vi možete imati da je samo jedno ovlašteno lice ono koje može predati izvještaj, ali možete recimo dati drugim korisnicima da mogu samo recimo vidjeti šta se predavalo ili da mogu samo pristupiti ovom sučelju za popunjavanje, a onda da imate zadnje lice koje će to validirati još jednom i predati. No, ok, hvala. Da li imamo još neko ili možemo završiti? Ok. Evo, ne javlja se niko sa pitanjima, možemo završiti. Hvala vam. Hvala. Pozdrav. Prijatno. Hvala.